Ako, ako, pitaš, ako pitaš moju publiku, onda će ti ovako biti. Većina ljudi će ti reći, ako je iz Srbije ili ako je iz Hrvatske, najbolja hrana je kod nas. Ili najbolje se jede u Bosni. Najbolje se jede u Srbiji i najbolje se jede u Hrvatskoj. Aha. To govore to govori najčešće ljudi koji nisu ništa obisli, nisu putovali ili već u startu imaju predrasudu prema nekoj, prema nekoj zemlji i bez obzira bila ta hrana dobra ili ne, oni ju možda i ne razumiju dovoljno i on već a priori misli u svoj glavima naša je najbolja ovo sve... Već je donio odluku. Već je donio odluku. Da, da. To je ono što ja kažem, ljudi imaju, ljudi su puni predrasuda, znači puni su predrasuda, nemaju tu širinu i nisu spremni ono realno sagledati stvari mm -hmm. i usporediti. S tim, s tim problemom se mi jako borimo na svom kanalu u koment sekciji, kad ne znam, snimamo film u, u Srbiji o njihovoj gastronomiji u Nišu ili Pirotu i onda se javi, ne znam, ono, određena količina a, Srba koja tvrdi vidite da je najbolja hrana u Srbiji, a nisu pogledali neke prijašnje epizode, ne znam, iz Baranje jedne Aha. ili iz Istre ili ne znam, iz Bosne i Hercegovine, da vide da je jednako dobra hrana i u tim dijelovima, odnosno u tim zemljama. Da. Tako da bi ja ovako rekao, ja ovako rekao svaka hrana, svaka zemlja ima nešto u čemu je najbolja. Znači, ni jedna zemlja nije najbolja u svemu. Kogod to kaže, taj ili nije realan, ili ono laže, ili kak se zove, a, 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 jednostavno je previše orijentiran svojoj vlastitoj zemlji i ima predrasude, što si sam rekao. Da, da. Znači, nije objektivan. Nije objektivan. A, ako gledam sad, ako moram baš nešto izdvojiti iz nekog mog iskustva, Bosna i Hercegovina je vrhunska u pečenju, sačevima, odnosno pekama, pitama. Tu su oni kraljevi. Uh -huh. a, Srbija po meni u samom vrhu ako ne i najbolja poroštilju. I po tim raznim e, tradicionalnim jelima gdje je veliki utjecaj napravila Turska, da, to će da, neki priznati, neki neće. Tamo na Jugoistoku, znači pirot, niš, to se sad vidi, vidi se i po nazivima nekih jela. Znači, ono, Specijaliteti od janjetina koji se zovu Janija, čop, Čomlek. Mislim jasan je utjecaj Turske. Da, da, Naravno, da, da. ta jela su se tokom godina e, nadogradila promijenila, ti ne možeš više takva jela pojest u Turskoj je na taj način pripremljena, pa ja. su to i dio njihove gastronomske baštine. Da se, da. A, to je isto što ono što ljudi ne razumiju. Da ako je nešto porijeklo Turska, to ne znači da ako je čevap, ne znam, porijeklom Turski ili ko zna još od kuda dalje, dalje to ne znači da taj čevap koji ti pojedeš u Bosni nije bosanski, jer ti takav čevap realno nećeš pojest u Turskoj. Realno. Isto tako, realno nećeš pojesti onakve pite u, u, u Turskoj, pojišeš na drugačiji način pripremljene. Da. I to ljudi ne svačaju. Znači nije po meni mana ako imaš porijeklo, ako je porijeklo gastronomije neke zemlje od neke druge e, zemlje nacije. Jel? To meni nije mana, to je samo realno e, dobar start, nekakva gastronomija koju ti možeš kasnije nadograditi kroz vrijeme. Jasne. E sad, e, Hrvatska, a to recimo, e, meni je žao zapravo da Bosanci i Srbi to još nisu uvidjeli a nisu uvidjeli zato što nisu puno putovali po hrvatskoj uh -huh. nego znaš kako to ide dođeš kao turist odeš u zagreb eventualno odeš malo u dalmaciju i odeš u istru i onda obiđeš par restorana većinom u turističkoj zoni da. i tamo ne dobiješ pravu sliku Kako se kaže ovaj za turizam tako je isto tako da ja odem samo u beograd i odem po, u turističku zonu u centar njihov tamo bi jeo većinom prosječnu ili možda malo iznad prosjeka hranu ako već odem prema jugoistoku ili ode malo u neke gradove van Beograda, tamo ću već puno bolje jesti ili ako odem tako, u jednu Vojvodinu. Tako da. E, tako da se većinom te predrasude rađaju na temelju neznanja i neupućnosti. Odnosno, što si sam rekao, ljudi se premalo educiraju. Hrvatska, po meni, ima najraznovrsniju kuhinju. Uh -huh. Kad gledaš i naše regije. Od mediteranske, od, od kontinentalne, znači kad gledaš Međimurje, Zagorje, pa onda ovaj dio Zagreba gdje imaš utjecaj austro onda imaš istarsku kuhinju koja isto malo koketira i sa talijanskom kuhinjom dakle, dosta. pa imaš dosta pa, pa dosta ali dobro mislim sve su oni to nekako nadogradili na svoj način zbrendirali. ali da u pravosti si dosta onda imaš, onda imaš tih otočkih specijaliteta recimo kad sam bio na braću, tamo imaš barem tisuću recepata sa janjetinom i tak dalje dalje Baranja koja je po meni ono ishodište onog dobrog tradicionalnog kontinentalnog turizma i gastronomije, od te riječne ribe do gulaša, odnosno perkelta, da, da, da. piševa i tak dalje i tak dalje. Znači, naša kuhinja je raznovrsna i dobra. Srpska kuhinja je više jednolična, iako i oni imaju pojedine gradove koji su ovako, to jest, pojedine regije koje imaju neke varijacije na temu. I Bosanska, isto je velik utjecaj napravila uh, Turska, uh -huh. ali kao što sam rekao, pečenje, pite, Bosna, roštilj, Srbija, Hrvatska kombinacija, znači mediteranske i neke kontinentalne kuhinje i miks uh, ove dvije zemlje, Bosna i Srbija, ali na neki naš način. Uh -huh. Tu naravno imamo i Slovence, tu nisam se nešto previše oduševio njihovom gastronomijom, nemaju puno svojih autotonih, odnosno tih nacionalnih jela. Da. Znači nemaju, to oni kažu sami za sebe. E, Makedonija je tu isto onako sjajna zemlja. Makedonija može, ono, uz bok i sa Srbijom i sa Bosnom, imaju odličnu kuhinju, po meni, e, pa ja bih rekao, u top tri janjetina sam pojao tamo. Imaju vrhunske bureke, imaju odlične meze. Nikad nećeš pojesti takve meze kao u Makedoniji sa tim okusom paprike, paradajza, stireva, tamo još nije prodrao, prodrala Europska unija, nisu, nije došo, nije, znači nije zastupen toliko uvoz. Znači da. Oni, oni još puno sade, imaju svoju stoku i to se tamo osjeti. A, U okusu krane, ma, fenomenalni. Ta paprika ne možeš pojesti tako. Oni se smiju ovoj našoj paprike koju mi imamo, ovoj baburi, dakle, to je njima ono, kako se kaže, paprika za stoku. Mislim, ali zašto šta hoću reći. Da, da, da. da. To, uh, njihova paprika je drugačija, moja je samo ko jabuku. Ja sam njihov paradajz jeo iso, doslovno kao jabuku. Ne moraš ga solit koko je slada kukusan. To je, ne, je neka Slavonija naša ima. Da, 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 da. Ima, uh, ima još ali jako ima još ali jako rijetko. Da. Možda neki OPG-ovi, neke male proizvodnje e, koje nisu uništene. Tako da kad gledaš, ja uvijek e, za našu gastronomiju e, govorim, tojest nikad ne mogu gledati nju kao jednu zemlju, ja ju gledam kao cjelinu. Znam da neki ljudi ne vole kad koristim termin Balkan, nego kao onda s druge strane srbi ne vole kad koristim termin regiju. Znači, ona, mislim, tu se ne možeš dogovoriti, ne možeš nikomu udovoljiti. Ja nas zovem, ja ovo zovem nekom Balkanskom regijom samo zato što smo po mentalitetu mi svi većinom moje mišljenje Balkanci.